današnju temu sam naslovio kad se prva Božja ljubav ostavlja. Što se događa sa satom kojemu je baterija sve slabija? Možete slobodno odgovoriti. Neće biti teška pitanja. Aha. Spora je, tako. Sporije se kazaljke okreću. Ne pokazuje točno vrijeme, nego pokazuje, što pokazuje? Pokazuje krivo vrijeme. Bravo, Bartule. Znači, sat radi, još uvijek radi, ali pokazuje krivo vrijeme. Na posljedku istane, ako se ne zamijeni baterija na vrijeme. Što se događa s čovjekom kojemu je baterija sve slabija? Ajmo se vratiti na početak. Što je baterija? Da bismo mogli odgovoriti na ovo pitanje, što je baterija? U ovom smislu, što je baterija? Kako? Izvor energije. Isus. Tako je. Izvor je Isus Krist. Izvor, to je baterija, je Božja ljubav. Ali vidite, to znači ovo, ljubav koja se prima od Boga, dakle koja se prima od otvorenog srca, i ljubav koja se daje. Dakle, to je, kad kažemo Božja ljubav, onda se to odnosi, i to je baterija. Znači, kad primaš Božju ljubav i kad, znači, kad si otvoren i kad onda daješ. To je Božja ljubav. Znači, kad postavljam pitanje što se događa s čovjekom kojemu je baterija sve slabija, onda je pitanje sad malo razumnije. Što se događa? Sad možemo odgovoriti. Ne može davati, što još? Ovo je sve retoričko pitanje, jasno je. Znači, čovjek postaje konkretno, ako smo prošle godine govorili o 1. Korinčanima 13. poglavlje i onome na što je sve čovjek spreman kad nedostaje ljubav ili kad ima ljubavi, prema onome što smo čitali u Korinčanima, je li u ovom smislu kad čovjeku slabi ta baterija, on što? Slabije radi, je tako? Slabije radi, postaje kakav? Postaje nestrpljiviji, postaje nervozniji, postaje što? Postaje tvrđi, postaje gorči, postaje više bez kontrole, je li tako? Postaje raspušteniji, nezadovoljniji i tako dalje. Sve ono što je navedeno u Galačanima 5. poglavlje, obrnuto od onoga u Korinčanima 13. Jer, znači, kad čovjeku postane baterija sve slabija, onda se više se događaju ove stvari. Što može utjecati, idemo se dalje vratiti malo na umisao. Što može utjecati na slabljenje i gašenje, čak i gašenje baterije kod kršćanina? Što može utjecati? Tako je. Dobro. Da. Tako je. Zaokupljeno drugim stvarima. Generalno bismo mogli kazati ovako, ali baš maksimalno generalno. Znači, na to gašenje, slabljenje baterije utječu okolnosti. Ovakve ili onakve. Jel? Tu negdje. Koje okolnosti? Negativne okolnosti. Aha, vrlo zanimljivo. Znači, težina života, možemo tako reći, tako, težina života i sve što ide uz to. Šta još? Teški ljudi, tako? Teški ljudi, jel? I onda slabi baterija. Što još? Teške nevolje, tako? Teške nevolje. I onda sve ovo što smo rekli da je baterija, slabi. Teške nepravde i tako dalje. Je li to pravi odgovor? Da ove stvari koje smo naveli, je li to pravi odgovor za kršćane? Da li se kršćani može s time pomiriti? Ne može. Ne može se. Zašto? Zato jer je upravo težina života
Jer upravo teški ljudi, jer upravo teške nevolje, jer upravo teške nepravde, jer upravo sve to teško pokazuje u kakvom je stanju moja baterija. Tako? Znači, sve to samo pokazuje u kakvom je stanju moja baterija i kako ja radim. Kako je bila Isusova baterija u takvim okolnostima? Radila je prilično dobro, zar ne? Da sad ne uđemo. Znači, možda je moja baterija slaba. Možda je moja baterija sasvim prazna. Što to znači? To znači, ako je sasvim prazna, onda to može značiti ni S od strpljenja, ni R od razumijevanja, ni O od opraštanja, ni K od krotkosti, ni D od dobrostivosti, ni M od mira, ni R od radosti i tako dalje. Tako? Ili na minimumu. Ili baterija radi na minimumu. Je li tako? Baterija može raditi na minimumu i tada je, to znači minimum aktivnosti, je li tako? I samo jači izazov, je li jači napon, je li baterija ide dolje, isprazni se. Pa nema ni minimuma. Što to znači? Što izvodimo iz ovoga? Ništa. Napuni bateriju, eto šta. Priključi se, kao što piše, jel tako? Priključi se na punjač. Priključi se na izvor, priključi se na struju. I baš kao što nam mobitel signalizira da će se baterija uskoro potrošiti, bilo zvukom ili onom crvenom crticom, ovisno koji mobitel imaš, tako nam i Bog signalizira da dođemo napuniti bateriju kad primijetimo u sebi srdžbu, ljutnju, bijes, nemir, strah od ovoga ili onoga, mlakost, kad primijetimo ravnodušnost i bilo šta što je obrnuto od onoga što Bog naziva plodovima duha. Tako. Znači, to je signal. Znači, mi imamo signale. Kao što mobitel daje signal, tako imamo, ovo su signali koji nam kažu ništa drugo nego priključi se na punjač. Ne kaže hvataj se za glavu što su signali takvi i takvi. Bog kaže zapravo, ne moraš biti slab, ne moraš raditi na minimumu, ne moraš biti prazan, još nešto, ne moraš biti opasan. Jer kad si prazan, onda nisi samo prazan, nego si onda opasan. Zašto to govorim? Zato jer, za razliku od sata ili mobitela, koji sve slabije rade, kod čovjeka kojemu slabi baterija, događa se još nešto. Jača mu ono suprotno. Ovome satu gore ništa ne jača. Ovome mobitelu ništa ne jača. Ali čovjeku, kad mu se prazni baterija, Božja baterija, ljubav koju smo definirali, što je, onda jača sve ono drugo. Jača mu suprot, to je zakonitost. Umjesto mira dolazi mu nemir, umjesto poniznosti dolazi mu ponos, umjesto pokajanja dolazi mu samopravednost, umjesto građenja dolazi mu, jednostavno dolazi mu sila, rušenje. U raznim oblicima. U svakom slučaju, čovjeku kojemu je slaba baterija, njemu sat ne pokazuje točno vrijeme. To je život, mu ne pokazuje prema Kristu. Ne odražava točno vrijeme. Zašto? Jer bez napunjene baterije to ni ne može pokazivati. Jobov sat. Pao mi na pamet. I našao sam jedan vrlo zanimljiv stih. Koliko god je proživio teške nevolje, počeo je pokazivati krivo vrijeme uslijed toga. Uslijed onoga što ga je zadesilo.
Job koji je bio čak ono, dobro je stajao s Bogom, ali onda je došlo nešto što je testiralo Joba. Job nije zaslužio, gledajući ovako, ljudski, tako, nije zaslužio onakve i onolike nevolje. Ništa nije loše napravio. Ali je Bog stavio prst i rekao, sad ću te testirati. Ali to nije poigravanje s tobom. I koristit ću određene ljude, okolnosti, čireve, smrti čak. I pogledajte, otvorite svi 6. poglavlje Joba. Prva tri stiha. Job 6. poglavlje, prva tri stiha. A Job progovori i reče: o, kad bi se jad moj izmjeriti mogao, a nevolje moje stavit na tezulju. Teže ona jesu od sveg pjeska morskog. Je li osjećate ovu težinu? Znači, je li ono ne, koliko je to teško? Koliko je na tezulji, na toj tezulji je to bilo strašno za njega. Kaže, teže one jesu od sveg pjeska morskog, i pazite ovaj sa ostatak stiha. I stoga mi riječi zastraniti znaju. I stoga mi sad krivo pokazuje. Konstatira, ova težina je iznjedrila iz njega ružne stvari. Među ostalim, bolje da se rodio nisam, ili tako? Da to kažeš pred svojim stvoriteljem. Ili bilo šta što je suprotno onome što je Gospodinu milo. Bilo šta. I on ne opravdava kasnije, vidimo, da ne ulazimo u ovu priču preduboko. Znači, Job je svjestan da zbog ovoga što je doživio, da zastranjuje. Međutim, ovo što je Job doživio, služilo je. Ovo je fokus gledanja, Božjega gledanja, i Bog želi da čovjek namjesti frekvenciju, da i on shvati, bilo ko, svako od nas u našoj ponaosob situaciji, ne onaj drugi, nego ja, da služi, da ono što je Bog pripustio na Jobov život, što pripusti na tvoj, moj život, služi. Ovo što je Bog pripustio na Jobov život, trebalo je dodatno izgraditi Jobovu vjeru i pouzdanje. Dakle, ne samo kad je sve ok, nego i kad sve ide naopako. Tako je to u našem životu. Povodom ovih posljednjih događaja na Bliskom istoku, u Izraelu, ponovo sam čitao ovih dana Matej 24. Otvorite Matej 24. I došao do jednog svima nam poznatog dijela, Matej 24 od 9. do 13. stiha. Pažljivo pratimo kronologiju. Kaže, tada će vas podvrći mukama i ubijati vas. I sav svijet zamrzit će vas zbog mene. I mnogi će tada posrnuti u vjeri. Izdavat će jedni druge i mrzit će se međusobno. Ustat će mnogi lažni proroci i mnoge će zavesti. Razmahat će se bezakonje i ljubav će kod mnogih ohladnjeti. Ali tko ustraje do konca, bit će spašen. Ovo. Znači, jer ljubav će mnogih
ohladnjeti. Zašto? O čemu je ovdje bila riječ? Zašto? Pogledajte koje su tu okolnosti. Koje su to situacije? Znate zašto? Prvo, ništa više neće biti isto. A čovjek bi htio da bude isto ovako kako jest. Ovaj život neće biti isti i čovjek će znat da neće više biti kao što je bilo. Ova zemaljska zadovoljstva, ove zemaljske sigurnosti, koliko god čovjek znao i kršćanin, koji se naziva kršćanin, znao da nije u tome poanta našega života i da ne treba biti fokus na tome, toliko čovjek naviknut na stvari ovoga svijeta može vrlo grozničavo se držati stvari ovoga svijeta. I to će pokazati ono vrijeme. Dakle, to mogu biti djeca. Jel, moje dijete neće biti violončelist u Zagrebačkoj filharmoniji. A baš je sposobno. Ili ovo što skupljam, ovaj novac da bi išao za 5 godina na putovanje tamo i tamo, jel neću moći iskoristiti. Bizarno, ali budimo pažljivi. Budimo pažljivi u svezi svoga srca. Dakle, ta vremena, u tim vremenima neće biti ono što mislim da je moj plan. Čak ta obična svakodnevnica u koju se čovjek poput Lotove žene zaljubi. Makar ona znala da tu ima puno stvari koje ne valjaju. Kršćanin kaže sljedeće. Pa što da neće više biti isto? Bit će bolje. To kršćanin kaže. I ne boji se. Bit će bolje onome koji je vjernik. Jer Isus tako kaže, obećava i mi stojimo na stijeni njegove riječi. Što mi čitamo? Kojemu glasu vjerujemo zbilja u svome srcu? Kojim glasovima? Koje glasove poštujemo? Koje glasove odbijamo? Zapravo, vremena nevolje, teškoće i slično otkrivaju čime smo se dotad hranili. Ako smo se hranili prolaznim stvarima, ako smo se hranili svojim razočaranjima, ako smo se hranili svojim strahovima, ako smo se hranili svojim osjećajima koji se nisu podređivali Božoj riječi, ako smo se hranili običnim svakodnevnim stvarima koje će proći, ono vrijeme će pokazati. Ne samo to posljednje o kojemu Isus govori, nego i vrijeme izazova, vrijeme težine, vrijeme kušnje, vrijeme nevolje, vrijeme nepravde, jednostavno će izbaziti na površinu ono što jest. Hvala Bogu, kaže onaj kojemu je stalo do njegovog gospodina. Kaže Isus, u takvim vremenima ljubav će mnogih ohladnjeti. I nitko mi za to neće biti kriv osim mene samoga. Čitao sam i Otkrivenje ovih dana. I onda sam opet zastao u svezi ove teme. Drugo poglavlje, otvorite molim vas, kada je napisano pismo anđelu crkve u Efezu, drugo poglavlje od 3. do 5. stiha. Kaže, dobra ti je ova stvar, ustrajan si i neumorno si trpio za moje ime. Ali imam protiv tebe to što si svoju prvu ljubav ostavio.
Prema tome, sjeti se, odakle si pao, obrati se i opet počni činiti prva djela, inače ako se ne obratiš, doći ću k tebi i ukloniti tvoj svijećnjak s njegovoga položaja. Ali imam protiv tebe što si svoju prvu ljubav ostavio. Ostaviti prvu ljubav, Božju ljubav, to je broj jedan ljubav, znači slabljenje baterije, gašenje baterije i davanje mjesta đavolu. Ništa drugo. Dakle, vremena koja se ispostave, ljudi koji se ispostave pred nas, okolnosti, samo pokazuju stvarnost, ništa drugo. I ako imaš u ruci kesu u kojoj puniš svojom frustracijom, svojim nezadovoljstvom, onda je to poput olovnog kamenja. I sad imate onu kesu, držite je i ona se puni. Jer to je zakonitost. Ako se ne zaustavi, onda se puni. I što se događa? S njom hodaš i postaješ sve teži, zgrbljeniji. I ako te neko slučajno takne, jel tu kesu, okrzne nogom, ona može puknuti. I što iz nje izlazi? Izlaze sve ono što se skupljalo. Tako? Svi ti kamenčići i kamenje. To je zakonitost. I obratno. Ako nosiš kesu u kojoj za dnevnog hoda skupljaš blagoslivljanje, oprost, hvalu Bogu, i u ovim vremenima, i ako je to tvoj stil, ako je to tvoj život, onda, kad te neko takne, kad dođe izazov, ta kesa pukne, ali iz nje izlazi blagoslov. Izlazi ono što si skupljao i blagoslivlja. I ne prazni se. Lijek imamo ovdje. Otvorite Efežanima 5. poglavlje, to poznato, famozno, 5. poglavlje. Znači, lijek, to jest, što to znači priključi se na punjač? Priključite punjač na struju. Ovdje kaže, prema tome 15. stih pa do 20. stiha. Prema tome pazite pomno kako živite. Zašto? Ne kao ludi, nego kao mudri. Piše kršćanima. Jer očito je bilo neki koji su živjeli kao ludi, a ne kao mudri. Piše kršćanima. Kaže, iskorištavajte vrijeme jer su ovi dani zli. Svakom danu dosta je njegove muke. Tako. A onda ima i posebnih dana, ima posebnih događaja, ima posebnih situacija. Kaže, zato ne budite bezumni, nego, vidite ovo, uočavajte što je volja Božja. Bitka se događa ovdje. U umu, u srcu čovjeka, u srcu u kojemu je um dio toga srca. Kaže, zato ne budite bezumni. Vrlo je važno za dobiti bitku u umu. Što se događa? Što mi se događa? Gdje sam? Kakav sam? I uočavajte što je Božja volja za mene. Što je Božje za mene? I kaže, ne opijajte se vinom. Kad se ljudi opijaju vinom? Kad ih boli briga, tako, za sve. Kad se opuste, kad ih nije briga jer su povrijeđeni, jer je život užasan, jer je izgubio posao i slično, ili tako? Najčešće je opijanje tako. I udri brigu na veselje. Kaže, u tome leži propast. Time što su dani zli, to ne znači da ćeš ti da u tome leži propast. Nego time što ćeš pokleknuti pred tim danima, pred tim izazovima.
Kaže, već se napunite duhom. I sad dolazimo. Govorite jedan drugome u psalmima, hvalospjevima, nadahnutim pjesmama. Znači, jednostavno, kad međusobno razmišljamo kroz Božju riječ, kroz Božju istinu, kroz Božji blagoslov, time se ispunjaju u svojoj samoći prvenstveno pred Bogom, a onda ono što skupiš u svoju kesu, u samoći pred Bogom, ti ćeš s time dolazit među ljude, braću, sestre, bližnje, i ti nećeš moći pobjeći od svoje kese. Jer ono što iz nas izlazi, odraz je onoga što skupljamo. Kroz vrijeme. I ponekad jedan događaj može biti povod da nam pokaže gdje smo. Hvala Bogu. Hvala Bogu. To nije razlog da čovjek kaže, ajme, kakav sam to ja, da počne lupa po samome sebi, nego kaže, hvala ti Bože, podigni me, oprosti mi, daj mi da se priključim na tvoju riječ, na tvoga duha. Obnovi me. Hvala ti na tvojoj vjernosti. Oprosti mi za moju nevjernost. I to je put. Kad čovjeku slabi baterija, kad se prazni, kad događaji pokažu kakva je baterija, da li radi na minimumu, na čemu već, ovo je put. Ispunjavat se, nema drugog puta, doći do njega, do svoje prve ljubavi. Ali imam protiv tebe što si ostavio, što ostavljaš svoju prvu ljubav. Više pridaješ pažnju svoje boli, više pridaješ pažnju svome uspjehu, više pridaješ pažnju drugom čovjeku, koliko god ga voliš ili koliko god mrziš, više pridaješ pažnju, najveću pažnju, najveća pažnja pripada meni. Da bi tebi bilo bolje, da bi ti bio blagoslov. To je put. Inače, pobjeđivat će onaj pas kojega bolje hranimo. Ovih dana je u Splitu ultra party. Neću o tome govoriti, da ne skrenem misao. Samo ovo. Jedan Čeh je rekao, kad su ga pitali za dojmove Splita i svega skupa, kaže, kaže, preskupi ste. Drugi do njega, Englez, komentira, prejeftini ste. Pogledajte, dva čovjeka, dva različita doživljaja. O čemu ovisi? Ovisi o tome u kojoj klimi raste, u kojoj klimi živi. Ovo je ekonomska razina. Čeh živi u klimi gdje je sve jeftinije nego što je u Hrvatskoj. Ne onoliko koliko prije, ali ipak još uvijek. Englez živi u toj sredini gdje je sve, gdje je kod njih sve skuplje, a ima sigurno čovjek i bolju plaću, i jednostavno za njega je to prejeftino. Znači, onda gdje dođe, što te zatekne, doživljavaš prema onome što nosiš u sebi, što si skupio, kakvo bogatstvo nosiš. Pa će ti nova situacija biti lakša ili teža, ovisno o bogatstvu, sad govorim u duhovnom smislu, o bogatstvu kojega si skupljao. Pisac Izreka kaže, mjere i tezulje pripadaju Jahvi. A Daniel prenosi u svojoj knjizi u 5. poglavlju 27. stih, to je
otprilike Jahve sudi, Jahve kaže sljedeće za ovog jednog čovjeka Tekela, Danijel 5.27, bio si vagnut na tezulji i nađen si prelagan. Kući pročitajte cijelo peto poglavlje. Vagnut si bio na tezulji i nađen si prelagan. Bez obzira što ti mislio. Da zaključim. Čovjeka koji je bogat ili koji se bogati ljubavlju Božjom, dugoročno ne može iz takta izbaciti ni nevolja, ni nečija nepravda, ni nečija mržnja, bilo šta. Bilo šta. Ako ne vjerujemo u to, čitajmo Joba i čitajmo život Josipov. I kako je Bog pripustio i kako je Bog na kraju slavno izveo. A u svemu tome skupa surađivao je Job, ne isti čas, jer Bog zna kako smo satkani. Josip također, nije to preko noći. Ali fokus njihov je ipak bio na njihovom gospodinu. Ljubav prva njihova bio je Jahve Bog njihov. Dakle, ponavljam, čovjeka koji je bogat ili se bogati ljubavlju Božjom dugoročno ne može iz takta izbaciti ni nevolja, ni nečija nepravda, ni nečija mržnja. Znate zašto? Jer je jači duh Božji nego duh tjelesni. Duh Božji, ako jest, kaže, ako ste, Pavao u Rimljanima, ako ste zbilja primili duha, on je pobjednik. Uistinu je kratkotrajna ova nevolja, uistinu je kratkotrajna ova nepravda, uistinu kratkotrajno je ovo razočarenje. Čovjek Boži se podređuje riječi i njegovi onda osjećaji dolaze u sklad s Božom riječi. Možda ne danas, možda sutra, možda ne sutra, možda sljedeći tjedan. Možda ne sljedeći tjedan, sljedeći mjesec, ali ide u tom pravcu. Što god bilo. Ako itko od nas drži da je njegova situacija specifična, on je debelo griješi. Jer sam život tvoj, moj je specifičan i zbilja niko nikada u jednom jedinom danu nema isto što imaš i ti. Što imam ja. Time slijedi. Riječ Božja kaže. Time sada kad se dogodilo to slijedi. Što će biti s ovim? Nije te briga. Briga te, ali slijedi mene, vidit ćeš što ja mogu činiti. Koliko puta Bog dovodi svoj narod do ruba? Ne daje im odmah vode, ne daje im odmah mesa. Zašto? Zbog prostora za vjeru. Da bi ih naučio, jer je bio dug put pred njima. Jer su trebali prezentirati, predstavljati njegovu ljubav, njegovu slavu onamo kamo ih je vodio. Jel' tako? Drago braćo i sestre, neka nam se Gospodin smiluje iz dana u dan i svako od nas stoji sam pred Bogom, a onda sa drugima, ali prvenstveno stoji sam. Neka bi ljubav prema Božoj riječi, prema njemu samome, opila naše srce, zavela naše srce. A to ne možemo sami po sebi, ali možemo vapiti. A ono što je po njegovoj volji on daje, molite i dobit ćete. Kucajte, otvorit će vam se. Ne vidiš sad, ne moraš vidjeti. Zašto bi ti vidio? To je onda oholost. To je onda ponos. Dođi k meni, priključi se, priključi bateriju, priključi punjač i dobit ćeš. Nisi iznimka, kao što nije nitko ostao bez moje pomoći, bez moje mudrosti, snage, kad me pitao, kad mi je došao skrušena i skršena srca. Amen.